Prorektor za nastavu na Univerzitetu Crne Gora je Veselin Mićanović i agenciji Mina kazao da je u studijskoj 2023. i 2024. godini u prvu godinu osnovnih studija upisano ukupno 2528 studenata. Konkursom je bilo raspisano 3234 mjesta, pa je preostalo 711 upražnjenih mjesta, kazao je Mićanović. On je naveo da se za različite studijske programe raspisuje različit broj raspoloživih mjesta u skladu sa licencom i procjenom organizacijonih jedinica. Kako je Mićanović naveo, interesovanje je bilo zastupljeno na svim studijskim programima, na pojedinim prekomjerno, na nekim u granicama licence, a negdje je vidljivo manje interesovanje. On je naveo da Univerzitet Crne Gore ima tradicionalno interesovanje za studijske programe na kojima se uglavnom mjesta popune već u prvom roku. Na 24 studijska programa u potpunosti je ispunjen broj propisan konkursom. Mićanović je kazao da ako se uzme u obzir činjenica da je prisutan trend značajnog smanjenja broja brucoša upisanih na univerzitete u regionu, na Univerzitetu Crne Gore još vlada značajno veliko interesovanje.